predsjednik Sabora. Neću govoriti posebno o određenim imenima i prezimenima. Mislim da je za javnost puno važnije u odnosu na tu licitaciju, puno važnije da znaju naše motive, naše namjere i ko po našim vrijednostima dolazi u obzir. Dolaze oni koji će čuvati obiteljske vrijednosti, dolaze oni koji gledaju na državu kao na opće dobro, a ne na svoju prčiju. Dolaze oni koji gledaju privatno tržište i suradnju države i privatnog tržišta na jedan normalan način, a ne da to gledaju samo na svoju samoposlugu. Ti ljudi dolaze u obzir, takve stranke, one koje gledaju na Hrvatsku kao zemlju bez korupcije i bez klijentelizma. Oni su pozvani da nam se pridružaju.